Potreba za psom ili mačkom ima duboko kosmičko značenje. Duhovno govoreći, potreba za psom i mačkom ima duboko kosmičko značenje, koje također duboko utiče na našu ljudsku psihologiju. Zašto posjedovanje psa ili mačke ima duboko duhovno značenje? Brojne studije pokazuju da postoji nevidljivi kontakt između ljudi i životinja. Vjeruje se da tokom inkarnacije biološko polje čovjeka ulazi u rezonanciju s poljem životne sile zdrave životinje. Iz razloga što sisavci imaju strukturu unutarnjih organa koji su slični ljudskima, oni mogu sisati lošu energiju iz naših organa. Mnogo se pisalo o pozitivnim utjecajima energije između čovjeka i životinja. Mnogi ljudi su primijetili da mačka dolazi pomoći vlasniku kada je on bolestan. Mačka je tajanstvena životinja i ima mnogo čarobne sposobnosti uklanjanja negativnih energija. Kada osjeti da je vlasnik pogođen negativnim vibracijama, vraća vitalnost i iscjeljuje energiju i vibracije. Sjedi blizu svog vlasnika sve dok ne osjeti da je puna negativne energije i onda tiho odlazi. Mačka je jedini sisavac koji može normalno funkcionisati nakon iscjeljivanja vibracijama. Također, mačku nikada ne smijete zaustaviti kada odluči otići od vas, jer to samo znači jednu stvar. Ona je sve preuzela na sebe i sada se treba ponovno napuniti. Psi su najčešće naši anđeli čuvari i štite nas u zdravlju i bolesti. Često djeluju kao spužve, a svaka negativna energija koja je usmjerena prema njegovom čovjeku, zavist, požuda, mržnja, ljutnja i sl., sve to pas apsorbira. Pas je čuvar i zaštitnik u pravom svjetlu. Psi imaju ugrađen visok otpor prema energetskoj prašini. Međutim, ako je cijelo vrijeme bolestan ili pokazuje znakove depresije, stvarno treba razmotriti jesu li dobre stvari u vašoj porodici ili životnom prostoru. Oni su vrlo usklađeni sa energijom čovjeka koji ih posjeduje. Astralno i duhovno govoreći, potreba za psom i mačkom ima duboko kosmičko značenje, koje također duboko utiče na našu ljudsku psihologiju. Duhovno značenje posjedovanja mačke. Astrološki gledano, mačka predstavlja blagost mjeseca. Mjesec kao planeta daje mentalnu mekoću, dobrotu, isto tako predstavlja tajne svijeta. Djeca ili odrasli uglavnom žele imati mačku kada je sve u njihovom životu izvan ravnoteže. Mačke imaju vrlo organiziranu sposobnost i mogu vas voditi svojim primjerom tako da budete organizovani u svom životu. Kada dijete žudi za mačićem, to može imati brojna značenja. Međutim, najčešći je razlog to što dijete želi osjetiti kosmičku bliskost s drugim bićem. Djeca od 2. do 3. godine duboko su povezana s božanskim i čežnje za mačkom jednostavno znači da žele zadržati ovu vezu snažnom, čak i nakon što odrastu i preuzmu sve ulege koje bi trebali igrati u svom sadašnjem ljudskom tijelu. Također, ponekad bi to moglo značiti da djetetu nedostaje emocionalna hrana u porodici i potrebna mu je emocionalna podrška, a mačka bi naravno bila najugodnije biće. Za odrasle, čežnja za mačkom može se pojaviti u različitim situacijama gdje se osjećaju emocionalno prazno ili kada im je potrebna jaka duhovna prisutnost oko njih. Duhovno značenje posjedovanja psa. Pas predstavlja energiju sunca. Kada dijete žudi za psom, to je znak da je spremno za život i on će iscijeliti i poboljšati njegove kreativne sposobnosti. To također može značiti da dijete u sebi skriva umjetnika i samo čeka da se oslobodi. Dijete koje sanja o štencu želi biti primijećeno. Jednostavno je potrebno da razvije svoje talente kako bi iznenadio i oduševio druge. Ako odrasla osoba sanja o psu, onda je vrijeme da promijeni svoj život. Sunce je energija u koju želimo uroniti kada je sve loše, a mi nemamo ni najmanju želju da nastavimo živjeti. Psi i ljudi imaju lijepu povezanost, a usklađivanje je tako da i psi i njihovi vlasnici mogu razumjeti jedne druge na najbolji mogući način. Odaberite svoje najbolje prijatelje svojim srcem. Na taj način ćete biti sigurni da ste napravili najbolji izbor.
atman.hr, obreda treća dimenzija, pretplatite se na naš kanal. Hvala vam!